Hvala ministrici Marija, dobar vam dan, poštovani i dragi gledatelji emisije Papa s nama. Pratite izravan prijenos opće audijencije s Trga Svetoga Petra u Vatikanu. Evo, inače službeno, a opća audijencija započinje u 10 sati. Otkad je Papa Franjo postao papom, nije se dogodilo da je započeo u 10, već obično pomakne početak nešto malo ranije. Danas je dosta uranio, možete to primijeniti ako ste pravilno postavili svoje satove, ali nama ne smeta, mi smo spremni, jel tako, Fra Jure? Stručnik Fra Jure Šarčević, hvala ministrici Marije, dobrodošli. Uvijek pozdrav vama i svim našim gledateljima Laudato televizije. Vi ste imali sad jednu veliku, veliku obljetnicu. Laudato televizija vas je pratila. Bilo je naporno, ali vjerujem i uistinu blagoslovljeno i plodonosno. Da, tako je. Jedna lijepa obljetnica, visoka obljetnica. Mi smo kapucini proslavili jubilarni događaj 400 godina od kad smo došli u Zagreb 1616. Bio je cijeli niz događanja koji su kulminirali ključnom završnom svetomisom 28. listopada, koji je predvodio naš kardinal Josip Bozanić. Evo, i Laudato televizija je prenosila ovaj događaj tako da smo mogli biti dionici ne samo mi, nego i brojni naši prijatelji, ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem u Bosni i Hercegovini, pa i šire. 400 godina već. 400 godina, da. Koliko su se stvari promijenile od dolaska, evo, do današnjega dana? Pa, dosta se toga promijenilo. Tada je bilo sve u početku, a sada je narasla i provincija. Dogodili su se mnogi događaje, ljudi su neki se pojavili tu. Ono što je zanimljivo, da je tada Hrvatski sabor tražio da kapucini dođu u Zagreb. Uvelike su oni pomogli, a i općina, gradska općina Staroga grada, gore na Griču. Evo, to se čulo i na Međunarodnom znanstvenom simpoziju. Oni su darovali građu, puno pomogli, to što je sad gotovo nemoguće u sadašnjim, ali moram reći da smo zadržali uvijek lijepu suradnju s ovim strukturama, tako da su sudjelovali na ovoj proslavi i... Evo, znak križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir s vama. I s Duhom Tvojim. Time službeno započinje opća audijencija. Čitat će se sada dio iz Svetoga pisma. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Iz poslanice Svetoga Pavla Apostola Efežanima. Krist je ljubio crkvu te je predao samoga sebe za nju. Tako i muževi imaju dužnost ljubiti svoje žene kao vlastito tijelo. Tko ljubi svoju ženu, ljubi samoga sebe. Zato će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu i dvoje njih bit će jedno tijelo. O, tajstvo je to veliko. Ja smjeram na Krista i na crkvu. Riječ gospodnja. Evo, koji je Papa izabrao kao uvod u današnju katehezu, pretpostavljam da će nastaviti sa šestom Božjom zapovjedi. Mi kažemo ne sagriješi bludno, ali Italijani prevode sa ne čini preljuba i uistinu u čitavoj toj dimenziji govori upravo o toj dimenziji preljuba u braku. No, mene zanima iz ove Pavlove poslanice Efežanima što to znači tko ljubi svoju ženu, ljubi sebe. Znači, zapravo bez ljubavi prema onome drugome s kojim smo se sjedinili u sakramentu braka, nema ni ljubavi prema... Tako je ovdje u ovom prekrasnom tekstu tri rečenice iz Pavlove poslanice Efežanima. Pisac, odnosno Krist gospodin, izjednačuje ljubav supruga prema zaručnika, prema svojoj zaručnici, s ljubavlju prema samome sebi. Tako je, stavlja znak jednakosti ovdje između ljubavi muža i žene, zaručnika i zaručnice i ljubav prema samog sebe. To znači ljubiti samoga sebe, znači ljubiti svoju... Nije ovdje riječ možda o nekakvom individualizmu, o nekakvom egoizmu iz kojega
čovjek polazi od samoga sebe, da bi on bio u središtu, nego ovdje se polazi zapravo od ljubavi prema supruzi, a poslije ćemo vidjeti kako se to proteže i na druge razine života. Polazi se od druga da bi se sam bio sretan. Evo, to je jedna prekrasna ideja ovdje prisutna. A osim toga, tekstom Pavao kako zaključuje da o tome govori i da smjera vezu Krista i crkve. E pa upravo to je jako zanimljivo. Znamo da postoji sada sve više i više oni koji govore, koji su se razočarali u crkvu i koji kažu Krist da li ne. Ovdje Pavao kaže na početku ovog odlomka koji smo slušali, Krist je ljubio crkvu te sebe predao za nju, i ovo što ste sada spomenuli. O tajstvo je to veliko, ja smjeram na Krista i na crkvu. To je ta posebna povezanost između Krista i crkve. Upravo crkve kao zajednice. To je stara krilatica nastala negdje i prije koncila, a ovo vrijeme je bila aktualna, kojom se htjelo zapravo reći da Krista priznajemo, u njega vjerujemo, ali crkvu ne, nerazdvojivo je to. Ne može se reći da se Krista ljubi, u njega se vjeruje, a da se odvaja od konkretne njegove zajednice. Ono što je ovdje jako važno istaknuti, što je tu rečeno, kad je riječ o vezi zaručnika i zaručnice, općenito o ženidbi o kojoj je ovdje riječ, da se ona izdiže na ljubavi Krista i crkve. Evo to, ja to često kažem, kad god prisustvujem ženidbi kod vjenčanja, govorim o vezi, o ljubavi zaručnika i zaručnice, da to nije samo rezultat neke kemije, njihove neke zaljubljenosti koja može doći, proći i tako dalje, nego da i Gospodin Bog ima svoje prste, svoj plan sa svakim od nas u svakom zvanju, a osobito u ovom zvanju kad se dvoje ljudi nađu i veže, da na neki način znaju u toj početnoj fazi svoga života vidjeti Božji plan, Božje prste, a i onda u kasnije i da se obraćaju zajedno Gospodinu Bogu kad dođu krize i kad ne dođu, na neki način da onaj koji je, kako se kaže u knjizi Poslanka na početku, onaj koji je združio, što je Bog združio, čovjek neka ne rastavlja. Imam iskustva tu, poznam mnoge bračne mlade, ali starije, koji računaju s ovom božanskom dimenzijom u svom vlastitom životu, da oni dođu krize, to je na neki način normalno, ali da oni daleko lakše prevladavaju te momente krize, nesporazume i tako dalje. Ali upravo čini mi se da je ključ u ovome što piše Pavao, tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi, odnosno u tome da je u kršćanskom braku čovjeka koji istinski se oslanja na Boga, on odriče se svoje sebičnosti. Njemu je zapravo ovaj drugi na prvome mjestu, a on tek na drugom ili već na kojem. Tako je, dakle ovdje nije polazište, to ćemo čuti negdje u jednom mjestu u papinoj današnjoj katehezi, da se ne polazi, da nisam uvijek ja i samo ja, nije početak i ishodište ja, nego mi, drugi. To znači u ovom slučaju druga osoba, zaručnica, supruga, se polazi čije se dobro uvijek stavlja na prvo mjesto, a isto tako i s druge strane zaručnica isto ne polazi od sebe, nego polazi od svoga zaručnika, gleda njegovo dobro, da njemu ugađa na neki način da se nađu u jednom zajedništvu, međusobne povezanosti, tako da ono što kaže biblijski tekst, dvoje njih bit će jedno tijelo, tako da, kako već rekoh, ljubiti zaručnicu zapravo znači ljubiti samoga sebe. Tako se onda tu događa jedna relacija, jedan odnos. Tu nije riječ o egoizmu, nego o neprestanom darivanju koje se u konačnici može usporediti sa neprestanim darivanjem i međusobnom odnosa između božanske trojice. Nisu bez razloga, već u samim početcima, počevši svetoga Augustina, usporedili bračnu vezu i kad su htjeli protumačiti presveto trojstvo, koristili su sliku zaručnika i zaručnice, odnosno muža i žene, oca i majke i njihova djeteta. To je, ja sam to čuo od svoga profesora, prvi put profesora Ranira Cantalamessa i sadašnjega propovjednika apostolske kuće,
da i tad mi je to postalo jasno kolika je uzvišenost, koliko je dostojanstvo i svetost bračnog života, obiteljskog života, jer je on zapravo odsjaj, emanacija, da tako kažemo jednim stručnim tekstom, onoga što je život Božanske trojice. Ako mi gledamo obiteljski život, bračni život u toj perspektivi, onda doista možemo vidjeti da to ide do nekakvih neslučenih visina. Evo, papa počinje svoju današnju katehezu. Draga braće i sestre, dobar dan. Danas bih želio dovršiti katehezu o šestoj riječi dekaloga. Ne čini preljuba, ističući da je vjerna Kristova ljubav svjetlo koje pomaže živjeti ljepotu ljudske svjetilnosti. Naime, naša afektivna dimenzija je poziv na ljubav koja se očituje u vjernosti, u prihvaćanju i u milosrđu. To je jako važno. Kako se ljubav očituje u vjernosti, prihvaćanju i milosrđu. Ne treba međutim zaboraviti da se ta zapovjed izričito odnosi na bračnu vjernost, te je stoga dobro razmisliti o njezinu supružničkom, zadružničkom značenju. Ovaj odlomak Svetoga pisma iz poslanice Svetoga Pavla Efežanima je revolucionaran. Razmišljati antropologijom onoga vremena i reći da muž mora ljubiti svoju ženu kao što Krist ljubi svoju crkvu. To je velika revolucija. Možda u ono vrijeme jako revolucija koja je bila rečena u to vrijeme. Jasno, uvijek na putu ljubavi. Možemo se zapitati kome je upućena ova zapovjed o vjernosti? Samo supruzima. Ova zapovjed je za sve. To je Božja riječ upućena svakom muškarcu i svakoj ženi. Sjetimo se da je put ljudskog sazrivanja sam put ljubavi koji ide od primanja skrbi do sposobnosti pružanja, davanja skrbi, od primanja života do sposobnosti darivanja života. Postati odrasli muškarci i žene znači živjeti supružnički i roditeljski stav koji se manifestira u različitim životnim situacijama kao sposobnost da se preuzme na sebe teret druge osobe i da je se ljubi bez dvosmislenosti. To je stoga opći stav osobe koji zna prihvatiti stvarnost i zna ući duboki odnos s drugima. Tko je dakle preljubnik, pohotnik i nevjeran? To je nezrela osoba koja drži svoj život za sebe i tumači situacije na temelju vlastite dobrobiti i zadovoljstva. Dakle, da bi se živjelo ženidbu, nije dovoljno samo proslaviti vjenčanje. Potrebno je prijeći put koji vodi od ja do mi. Razmišljati sam do razmišljanja u dvoje. Živjeti sam ili živjeti u dvoje. To je jako lijep put, hod. Jako lijep. Kad dođemo dotle da iz sebe izbacimo iz središta, tada je svaki čin supružnički.
sa stavom prihvaćanja, svaki kršćanski poziv u tom smislu samo po sebi je zaručnički, supružnički. Svećeništvo je zaručnički poziv zato što je poziv u Kristu i u crkvi da služi zajednici sa svom ljubavlju i konkretnom brigom i mudrošću koju Gospodin daruje. Crkvi ne koriste kandidatu svećenika, već ljudi kojima Duh Sveti dotiče, a takvima je bolje da ostanu kod kuće, nego oni koje Duh Sveti dotiče svojom bezvjetnom ljubavlju prema Kristovoj zarušnici. U svećeništvu se ljubi Boži narod svim očinstvom, svom nježnošću i snagom supruga i oca. Tako se i posvećeno od djevičanstva u Kristu živi vjerno i radosno kao bračni i plodni odnos majčinstva i očinstva. Ponavljam, svaki kršćanski poziv je zaručnički, jer je to plod veze ljubavi u kojem smo svi preporođeni, veze ljubavi s Kristom, kako nas je na početku podsjetio odlomak svetog apostola Pavla, koji smo prošli na početku, polazeći od njegove vjernosti, njegove nježnosti i njegove velikodušnosti, s vjerom gledamo na ženidbu i svaki poziv i shvaćamo puni smisao spolnosti. Ljudsko biće u njegovom neraskidivom jedinstvu duha i tijela te njegovu polaritetu muško i žensko vrlo je dobra stvarnost koja je određena zato da ljubi i da bude ljubljena. Ljudsko tijelo nije sredstvo užitka, nego mjesto našeg poziva na ljubav, a u autentičnoj ljubavi nema mjesta ni prostora za požudu i njezinu površnost. Muškarci i žene zaslužuju više u tome. Dakle, riječ ne čini preljuba, premda je u negativnom obliku, usmjerava nas na naš izvorni poziv, to jest punu i vjernu zaručničku ljubav koju nam je Isus Krist objavio i darovao. Hvala lijepa. Zanimljivo ponovno i poticanje kateheza. Ovo o čemu smo i razgovarali u samom uvodu emisije, da se mora prijeći put koji vodi od ja do mi, kad sebe uspijemo izbaciti iz središta. Čini mi se da tu često leži ključ problema današnjeg modernog čovjeka, upravo ta prevelika sebičnost i ta prevelika usmjerenost na sebe. A čovjek jednostavno ne može biti sretan, biti radostan, ne može biti ispunjen bez da je usmjeren na drugoga. To je u čovjekovoj naravi, od toga ne možemo pobjeći. Svi oni koji nam govore da je put sebičnosti, put prema istinskoj sreći, ti nisu u pravu. Dobro ste vi to rekli. Mi živimo danas u vremenu, kako se to kaže, autoreferencijalnosti, to ističu i stručnjaci na ovom području, gdje se pojedinac stavlja na pijedestal sa svim svojim pravima, polazeći od toga zahtjeva. On je u središtu, sve njegove potrebe, svi njegovi zahtjevi moraju biti zadovoljeni. To je taj put sebičnosti kojega vi spominjete. Međutim, u ovoj perspektivi, o kojoj danas govori Papa, i u perspektivi biblijskoj, kršćanskoj i u kršćanskoj antropologiji, polazište, perspektiva je sasvim drugačija. Nisam ja kao takav u središtu oko kojega se događa cijeli svijet, nego drugi naspram mene, druga osoba. Kad je riječ o zarušništvu, odnosno o braku, onda je to gledano iz perspektive supruga
njegova supruga. Gledano iz perspektive supruge, onda je to njezin suprug. I doista u tom smislu se događa nešto što je u isto vrijeme, kako kaže papa, bilo revolucionarno za tadašnje prilike, a to i u ovom našem vremenu egoizma, u vremenu tolikog inzistiranja na pojedinačnim ljudskim osobnim pravima, također, ajde, neću reći da može biti revolucionarno, ali da doista može biti alternativa valjana po kojoj se isplati živjeti, jer u suprotnom postaće život nemoguće ako se nađemo, kad govorimo o braku, evo konkretno, ako osobe, suprug i supruga, polaze od činjenice da sam prije svega ja i kad dvoje se nađu, doće do protivljenja, do sukoba. A ako gledamo iz druge perspektive, ako ja hoću usrećiti svoju suprugu, odnosno ona mene, tu se već susrećemo i moći ćemo naći rješenje za svaku situaciju, jer uvijek gledam dobro drugog, a ne svoje vlastito dobro. Sjećam se, nedavno sam sreo dvije starije osobe, već su slavile, mislim, čak i 50 godina svoga braka. Dugi niz godina su imali problema, gledali su mane jedno u drugome, ono što je negativno, što je crno, i tako bi se zapravo zakomplicirali cijeli svoj dan. Međutim, kažu mi, nakon što su posjećivali ove bračne susrete, počeli su svako jutro pomoliti se i gledati ono što je pozitivno jedno u drugom. Najčešće to je nekakva sitnica. I tako se kažu, njihov život potpuno promijenio i oni su zapravo postali sretni i postali su dar jedno drugome. Jer ako gledamo samo ono što je negativno, naćemo 100 mana, a ono dobro koje je i koje je u svakoj osobi prisutno, na neki način onda se zasjeni i ide u drugi plan. Evo, to može biti ključ i svakom braku, svakoj vezi muškarca i žene, bili oni vjernici ili nevjernici, ako gledaju ono što je dobro, u drugo bi, ako što je lijepo, što je pozitivno, možda je to neka sitnica, onda će se život, po mom dubokom iskustvu, promijeniti, biti ljepši. To vrijedi i za život u zajednici, u samostanima. Ako ja gledam samo ono što je negativno, nastaju mnogo problemi, ali ako gledam pozitivno, onda se tu jedno stvar, jedno ozračje. Istina, treba biti realan i pokazati ako su veliki problemi ili ne znam što pojedinac odstupa od nekakvog normalnog uzusa ponašanja, onda mu je to valja skrenuti s ljubavlju, upozoriti ga da se na neki način stvari vrate na uhodanu kolotečinu života. Drago mi da ste spomenuli bračne susrete. Postoji u Hrvatskoj Hrvatska zajednica bračnih susreta koja organizira upravo te bračne susrete. I tamo se uistinu ne samo su brakovi, već i se postiže to da uopće ne dođe do neke veće krize braka. A čini mi se da su dvije ključne stvari s tih bračnih susreta. To je najprije naučiti komunicirati, jer tu su poteškoće u braku, posebno kad dođu djeca i kad nema više vremena i prostora za komunikaciju kakva je bila prije djece, ili jednostavno ta činjenica da nismo još uvijek svjesni koliko smo muškarci i žene različiti, koliko naši mozgovi, naše duše funkcioniraju različito i da postoje jednostavno neke stvari koje očekujemo od našeg partnera koje njemu nikad ne bi pale na pamet ako ih ne iskomuniciramo i ako ne damo koliko nam je to važno. Tako da, evo, drago mi je da ste to spomenuli. Mnogi ljudi ne znaju, osjećaju da u braku stvari ne idu kako trebaju. Vole svoga partnera, žele spasiti svoj brak, ali ne znaju što učiniti i kako spasiti. To je jedna stvar, komunikacija. Druga stvar, ovo što ste spomenuli, to je molitva. Molitva uistinu supružnike približava Bogu i vraća ih onom izvoru ljubavi koji je u njih dvoje, zapravo koji ih je spajao i koji ih spaja od početaka. Vi ste sad iznijeli ovdje puno elemenata o kojima je valjalo dugo razmišljati za uspješnost jednog braka. Na svaki način vrlo je važno djelovati preventivno i dobro se pripremiti za brak. Bogu hvala, u novije vrijeme, više manje u svim biskupijama i na nižim razinama se događa ta priprava gdje se pozivaju ljudi, stručnjaci iz različitih područja
Tako da mladi ljudi koji ulaze, ne moraju biti mladi koji ulaze u brak, da doista postanu svjesni u što ulaze. To je jedan velik projekt, da tako kažem, ali i da budu svjesni da postaju cjeloviti ukoliko imaju zvanje za bračni život, da postaju cjeloviti u različitosti kao suprug i supruga, kao muško i žensko, i da vode računa ove dvije temeljne dimenzije koje ste vi spomenuli. Prije svega je to pitanje dijaloga, razgovora. Zato je vrlo važno nikad ne prestati razgovarati. Koliko ja imam iskustva tu, ali to vrijedi na drugim područjima, najteža kazna može biti šutnja, odnosno ignoriranje druge osobe, kao da ne postoji. Nekad bi čovjek radije da se izviče na tebe, da ti kažem što drugo, nego da šuti, da ignorira. Dakle, nikad ne prestati komunicirati. Dobro je da se nauči kultura komuniciranja, kultura dijaloga bez podizanja tona. Ali tu je važno da čovjek na neki način samog sebe drži na uzdi, da samog sebe svlada i da sebe pobjedi. Lako je tražiti od drugih da budu ne znam kakvi, da budu dobri, da budu po mojoj mjeri, nego sam svaki čovjek treba sebe držati na uzdi, kako ja to volim reći. Znat se suzdržati, a to je jedna škola koja se postiže vježbanjem i tako dalje. A drugi element, ovo koji ste vi spomenuli, također jako važan, a to je ta naša veza s Bogom, molitva, koju koristim ne samo onda kad dođu ekstremne situacije, kad dođu problemi, kad dođe kriza, pa mislim da će Bog kao nekakav magičar jednostavno uz mojih nekoliko molitva sanirati našu situaciju, naše probleme i tako dalje. Ne, nego ona treba biti naša svakodnevnica, naš život, naš stil života. Zato je dobro da supruzni ujutro bar kratko izmole zajedno, da na kraju dana na neki način kad sumiraju svoj radni dan, da se sjete pred Bogom, da što je bilo dobro, što loše, i da na neki način ne bilancu i da zatvore tu stranicu svoga života za taj dan i da novi dan započnu iz početka, računajući s Bogom u svakom trenutku, da žive sa sviješću da su oni pred Bogom, kako kaže sveti apostol Pavao, jeli ili pili, djeli ili spavali, Gospodin je uvijek s vama. Evo, kad živimo s tom sviješću, u braku, u ništu, kao svećenici, bez obzira, u politici, bilo gdje, kad živimo s tom sviješću da je Bog s nama, onda se nama otvaraju neslučene perspektive i nevidljiva sreća, jer smo mi već zapravo povezani s Bogom i jednostavno takav stil našeg života omogućuje nam da jednog dana budemo u punom zajedništu s onim koji je gospodar života i smrti. Evo, o tome će biti govora, posebice ovih dana, sutra je svetkovina Sviju sveti, a onda poslije dušni dan, kad smo pozvani razmišljati i o sebi i o našem životu ovdje na zemlji, ali i o onoj drugoj perspektivi, o koncu našeg života, o vječnom životu, o uskrsnuću, o čemu će ovih dana, prigodom ovih blagdana, biti doista puno govora. Kad razmišljamo o tome što bi trebao supružnik, što bi trebao suprug ili supruga, često mi imamo neke stvari koje znamo da bismo tako se trebali ponašati u braku i vjernici, čini mi se, imaju češće taj problem da izvršavaju zakon. Odnosno, ono što nas poučava crkva, ono što čitamo u svetu, tako se trudim živjeti, tako se trudim ponašati prema svom supružniku. Međutim, problem postaje, odnosno problem nastaje onda kada ono što ulažem u taj brak ne dobivam zauzrat. Kada ja, recimo, želim biti nježan prema svome supružniku, želim mu pokazati svoju ljubav, želim mu pokazati svoje prihvaćanje, žrtvujem se za njega, a taj moj supružnik to ne primjećuje i ne uzvraća mi na isti način. I onda sam nesretan i onda se pitam ima li to sve smisla. I vjerujem da se mnogi nalaze upravo u takvoj situaciji. Što reći?
kako ih ohrabriti da ustraju na tome putu? Da, vi ste spomenuli jedno pitanje o kojem bi valjalo reflektirati iz raznih vidika, sa sociološkog, psihološkog, a posebice sa aspekta vjerskoga našega, o kojemu ja sada želim nešto reći. Razumije se, u idealnom braku to funkcionira ovako kako vi to postavljate, da ja kad ulažem u svoga supruga, u suprugu, darujem svoj život, svoje vrijeme, svoje sposobnosti, u konačnici kad to kažemo riječu ljubav, na neki način očekujem ona uzvrati na geste, nježnosti, ljubav i tako dalje. Ali što onda ako se ne događa? Kako onda sačuvati našu vezu? Kako sačuvati nerazriješivost braka o kojem crkva govori i naučava? E, tu doista je jako teško. Pogotovo ako s druge strane ne samo da se ne uzvraća, nego se čine i geste kažnjavanja, odmazde, geste neprimjerene životu u jednoj takvoj zajednici, posebice tako bliskoj zajednici, su odnosi tako gusti između muža i žene. E, tu doista je teško, ali ukoliko, evo, gledano sa aspekta kršćanskoga, ukoliko je brak valjano sklopljen, onda je on doista nerazriješiv. Ne može ga niko razriješiti, ni papa ga ne može razriješiti, jer je on božanskoga, božanska, brak je božanska ustanova. Bog je rekao što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Dakle, kad je riječ o takvom braku, ali kad je riječ o samo fiktivnom braku gdje on doista nije bio, jer nije bilo uvjeta, netko je ušao u brak, ne znam, pod uvjetom da neće imati djece. Dakle, on je ništavan i kao takav se može proglasiti, a ne razvesti, jer valjano sklopljen brak se ne može razvesti. Tu, evo, ono što mogu sugerirati je to da se u takvim trenucima i da se moli, moleći Boga, da meni da snagu da prevladam te trenuške, te kušnje, te izazove, ali u isto vrijeme da moja molitva, da Bog preko moje molitve na neki način promijeni srce takvog čovjeka koji, a molitva to doista može. Imamo cijeli niz primjera gdje je molitva supruga ili supruge postigla velik efekt. Evo, spomenut ću primjer dvoje mladih supružnika koji su bili volonteri velike svete žene naše majke Terezije, kad je ona radila u Indiji, a imala je puno svojih volontera. Jednom je zgodom ona primijetila kako dvoje mladih ljudi, supružnika, jednostavno ne razgovaraju. Pa su ona je to primijetila i pozvala ih je najprije jednu pa drugo da vidi o čemu je riječ. Suprug se žalio na nju kako je ona nekorektna i tako dalje, a ona se žalila na svoga supruga i ona im je rekla, evo, onda je pozvala zajedno i pitala je jeste li spremni otići na kraju svakog radnog dana u kratkoj šutnji moliti pred Bogom, pred Isusom, presvjetom oltarskom sakramentu, izmoliti ono što želite i nakon 10-15 dana doći ćete k meni pa ćemo ponovno razgovarati o vama. Nije prošlo to vrijeme koje mi ona odredila, čak nekoliko dana, tek tjedan dana. Oni su došli i zajedno rekli nemamo više problema. Evo, dakle, to može biti jedan možda idealan slučaj, ali njime se hoće reći kako Bog može riješiti nerazriješive situacije svojom milošću kad ga mi za to molimo. Evo, to je na neki, ja sam to naučio od majke Terezije kao pouku i primjer za kad mi dođu ljudi s takvim problemima i nekad sam uspio, nekad nisam, iako se ja nisam bavio, barem u zadnje vrijeme, bavio isključio takvim stvarima, ali ljudi čuju jedni od druge i onda kažu jedni drugima, ej, ide tamo tome i tome, onda gdje su spremni razgovarati. Ja ih pozovem najprije jednog pa drugo i onda ako su spremni suočiti se, onda je to moguće doći do nekog rješenja, ali ako odu tako daleko, jednostavno da se ne žele suočiti, e, onda
I zato to treba zapravo pokušati rješavati problem prije nego što dođe do toga da se supružnici više jednostavno ne mogu podnijeti, a događaju se takve situacije u braku. Dakle, čim se osjeti da postoji nešto što traje predugo, da traje neko duže vrijeme, tu treba potražiti pomoć ako supružnici nisu u stanju riješiti to jedno s drugim. Htjela sam reći još jednu stvar koja je važna, a to je da naša djeca gledaju odnos svojitelja, da naša djeca iz našeg odnosa, iz odnosa mene i mog bračnog partnera uče ono što će kasnije živjeti u svojoj bračnoj zajednici, ne samo u bračnoj zajednici, u bilo kakvom zajedništvu. Dakle, taj odnos. Tako da nije nevažno ni s te perspektive. Ponekad izgubimo tu ljubav prema supružniku, ali rijetko ko izgubi ljubav prema djeci. Djeca su nam nekako uvijek najvažnije na svijetu, iako nam to nije dovoljna motivacija. Da naša djeca gledaju i uče model ponašanja prema svom budućem supružniku. Dobro ste vi istakli, ove dvije dimenzije su temeljne kad riječ o kojima danas razgovaramo. Dvoje ljudi koji se vole u braku, oni primijete već prve momente nesporazuma, moguće krize, mogućih problema i već tada treba djelovati, a još i možda i prije toga treba djelovati preventivno da se spriječe takvi nesporazumi, da se spriječi pogotovo veći problemi. Ne toliko da možda jedan ili drugi rade nekakve ustupke nelegitimne, dobre, nego jednostavno da se na jedan zdrav način pokušaju obnoviti svoj zanos, trenutke, zaljubljenosti i tako dalje. Ja to kažem prilikom svakog vjenčanja zaručnicima, da neće uvijek cvjetati ruže, neće biti lijepo. Kao što je to sad sve lijepo kad su okruženi svojim roditeljima, uzvanicima, gostima i tako dalje. Već sutra mogu doći i križevi i tako dalje. I zato s time treba računati, treba biti mudar, moliti Duha Svetoga da nam da mudrosti, da u tim trenucima znamo naći prava rješenja. A drugo je pitanje što svi spominju, djeca, to roditelji znaju po svojoj prilici više od nas svećenika koji nemamo to iskustvo, ali ono što znamo iz onoga koliko smo čuli od ljudi, da djeca primijete svaki mali razum među njima i zato se to nikako ne smije zanemariti, ta dimenzija bračnog života, jer djeca daju jednu novu dimenziju braku, ženbi. Oni su, iako je ljubav muža žene je smisao svakog braka, ali ovdje oni daju tu jednu dimenziju na koju treba računati i jako je važno koliko je maksimalno moguće sačuvati jedinstvo svoje veze radi njihova dobra, da djeca odrastaju u ozračju u takvoj klimi kojim će im usaditi sigurnost, a tamo gdje djete vide lomove, gdje vide neopraštanja, gdje takva djeca krenu u život ranjena, iskrirana, frustrirana i po svojoj prilici imat će probleme u nekoj kasnijoj dobi. I zato tu se postavljaju temelji sreće jednog djeteta razumijevanjem. I zato je dobro da supružnici dogovore, ako treba nešto se negdje i porječkati i reći otvoreno pa i povišenim tonom, onda je dobro da se negdje zatvore, da to drugi niko ne vide, makar ja to ponavljam. Djeci je jako teško sakriti. Oni to mnogo vide nekakvim osjetilom kojega možda mi nemamo stari. Oni vide kad se roditelji razumiju, kad se ne razumiju, kad se krivo gledaju i tako dalje. Da, to je nevjerojatno. Kakvi su detektori? Osjete svaku i najmanju moguću napetost i upravo to što ste i vi rekli. Dakle, to je njima jedna nesigurnost. Oni ne mogu razumjeti našim odrumom jesu li naši povišeni tonovi znak temperamenta ili žara u nekoj temi ili je to jednostavno znak nekog neslaganja između nas. Ali danas govorimo, evo, kako kaže Papa, o zapovjedi preljuba. I onda on ovdje kaže da je, tko je
dakle preljubnik, pohotan i nevjeran, to je nezrela osoba koja drži svoj život za sebe i tumači situacije na temelju vlastite dobrobiti i zadovoljstva. Sasvim sigurno postoje ljudi koji jednostavno nisu spremni na monogaman život, na samo jednog partnera čitav život, koji neprestano imaju potrebu za nečim sa strane. Bilo zadovoljavanje svojih tjelesnih, bilo emocionalnih, bilo nekih potreba. Međutim, dogodi se u braku u tim nekim krizama unutarnjim da jedan od supružnika jednostavno sklizne u nešto tako. I kada se to razotkrije, kada se čovjek pokaje, to postaje pravi izazov za brak. I mnogi ga nisu preživjeli. Dakle, mnogi su zbog tog narušenog povjerenja jednostavno evo odlučili se odmaknuti iz te veze, odnosno dići ruke od toga braka. Neki su oprostili i krenuli nekako u novi brak život. Nekima je čak, kažu, to bila, na kraju je i dobra stvarnost, jer su se ponovno zaljubili, jer su otkrili ono što se u njihovom braku međuvremenu izgubilo. Evo, što kao svećenik, kao pastoralac možete savjetovati bračnim parovima koji se nađu u takvoj situaciji da ih je supružnik na taj način izdao? Da, to je veliko pitanje, pa i veliki problem ako se izigra povjerenje osobe. Mi govorimo o načinu preljuba, kaže, predmet je danas to pitanje. Dok se to dogodi jednoj ili drugoj strani, ja vjerujem, gledano sa aspekta ljudskoga, afektivnoga, tu situaciju nije nimalo lako vladat, jer ako je osoba mene izdala, ja sam joj dao sve svoje povjerenje, sve svoje afekte, svoju dušu, svoje tijelo, svoje srce, sve. E sad, ona je mene izigrala. Što inače je danas normalno za suvremeni svijet, više manje to je prihvatljivo, čak i poželjno, a s druge strane insistirati na vjernosti, pa i doživotnoj vjernosti, tako da to je nakarano, to je smiješno, to je retrogradno i tako dalje. Ali nećemo sada o tome aspektu, nego o ovome. Gledano, dakle, samo iz ove ljudske perspektive, to nije nimalo lako, ali mi brak promatramo iz ove druge perspektive, Božije, oprosničke, na koncu Krist nama, kad nam god pristupa, uvijek nam oprašta, rehabilitira nas, oprašta nam grijehe, milosrdanje i tako dalje. E tako ovdje ja preporučujem, ako je to moguće, da se u takvim situacijama, tom teškom pitanju se pristupi toga perspektive, da se pokuša oprostiti i da se pokuša uspostaviti novo povjerenje nekakvom obnovom zavjeta dvoje ljudi. Prva obnova zavjeta je bila kad su se vjenčali, to je bilo javno, a to možda može biti između njih obnovom zavjeta uz nekakve uvjete koje se oni mogu odrediti. Kroz neko vrijeme kušnje može jedno drugome staviti jedno određeno vrijeme kušnje. Ne znam, dok se čovjek se našao u jednoj situaciji, danas ima takvi, možemo zamisliti situaciju u kojima se čovjek može pa ne znam, nija popije, pa vamo namo i tako dalje. E sada, kad čovjek postane svjestan težine toga svoga čina i kad se suoči sa svojim partnerom životnim uz kojega je vezao cijeli svoj život, i ako je spreman pokajat se, ako je spreman rehabilitirati samoga sebe u očima svoje supruge, u očima svoje djece, onda u tom slučaju mi preporučujemo, mi istrage preporučujemo da se obnovi ta veza zbog vlastitoga mira, zbog vlastite sreće supružnika, a i zato, a možda i prvenstveno zato, radi sreće djece. Dijete ne može biti sretno ukoliko su njegovi roditelji rastavljeni, ukoliko jedno živi ovako, drugo onako. To ostavlja sljedice na djecu, na njihovu sreću, na njihovu budućnost. Bez obzira kakve ko teorije širio, dijete koje vidi situacije ranjive,
U njemu se stvaraju rane i teško da ono može imati svjetinstvo. Evo, to je na neki način ukratko. Meni se čini da ako se to, ali ako to postane stil života, pa se dogodi jedan preljub, pa se dogodi drugi preljub, pa danas je jedna, sutra druga, tri preljub. E, u tom slučaju, to je doista teško jednoj strani, bilo da je riječ o mužu ili ženi, to je jako teško. Mnogi kažu, zašto bi ja, kako ja mogu ostati njemu vjerna, kako mogu do kraja smatrati da je naša veza neraskidiva kad je tako ponašanje. Ljudski gledano to je sasvim opravdano, međutim, gledano iz Božje perspektive, to nije lako. Evo, u tom slučaju ono što nama svećenicima preostaje je da molim Bog da dne snage dotičnoj osobi da prevlada te svoje lomove, da nađe snage, nosi se sa životom, živje tu samoći uz mnogo pitanja, mnogo problema i tako dalje. Evo. Mi smo jako teško vjerni u ovom današnjem modernom... Mislim da zapravo je to dio ljudske naravi, ta teškoća ostati vjeran. Znamo da koliko je puta Bog govorio Židovima da je on vjeran Bog. Bog koji jednom kad je zavolio, kad se zaljubio u čovjeka, a zaljubio se u njega prije nego što ga je uopće i stvorio, on ostaje vjeran u toj ljubavi do smrti. Mi smo ljudi i grešni smo i slabi smo i nismo osobni. Ali uistinu čini mi se da nam je ta vjernost baš izazov, ne samo u odnosu prema našim partnerima, nego i u odnosu prema prijateljima, prema bližnjima, prema ostatku obitelji, prema Bogu na kraju krajeva. Teško i Bogu ostajemo vjerni, onako istinski do kraja života. Da, u konačnici, dobro ste vi rekli da, evo, iako sam ja taj aspekt malo pokušao protumačiti, dobro ste vi rekli da to mjerilo i konačan kriterij svima nama je sam gospodin Bog koji iskazuje svoju ljubav prema svome nevjernom narodu i kad je narod odmetnički, preljubnički narod, Boga ne kažnjava, ne odbacuje ga, nego mu se vraća, ljubi ga, želi obnoviti s njim savez, želi mu se približiti. A to je vidljivo posebice u Isusu Kristu, koji se vraća čovjeku, grešniku, kao da u njegovoj pedagogiji pastoralnoj preferencijalno mjesto imaju najveći grešnici. Evo, to je nama kriterij i mjerilo za naše odnose kako u braku, u svakom drugom životnom zvanju. I kad se događaju ovi lomovi, kad se događaju, kao što je ovo naše vrijeme koje sa sobom nosi mnoge probleme, jer je u njemu sve relativno, čudaci su oni prema tom mentalitetu koji se vežu za čitav život, koji, na primjer, redovnici, mladi ljudi, zgosobni koji polažu doživotne zavjete i tako dalje. Tako je to i u braku, zato iz toga, iz te perspektive gdje je sve relativno, papa sada sveti, ne, mislim na Benedikta, sada u miru, papu 16. On je govorio o relativizmu, diktaturi relativizma. Sve relativno je kako sada u toj nestalnosti, u promjenjivosti, gdje ništa nema stalno, ništa sigurno, ni Boga nema. Kako ja sad mogu sebe vezati kroz čitav život? Meni je kriterij ponašanja ono što mi sad odgovara, danas mi odgovara jedno, danas mi odgovara biti s jednom, sutra će mi odgovarati biti sa drugom ženom. Dakle, zato je kršćanstvo jako zahtjevno, zato ono nije u modi, nego često puta mora ići protiv struje, isto tako i bračni život je takav koji često puta mora ići protiv struje. I to nije nimalo lako, ali put koji vodi do raja je zahtjevan, on je ispunjen trnjem, a onaj ko vodi do pakla, on je jako širok i evo, crkva, već od samih retaka, od Otaca, se govori se o dva puta. Jedan je uski put koji vodi u život, a drugi je širok put. Jer sada na nama je, na ljudskoj slobodi, da izabere kojim će putem ići. Ako idemo, kako kaže sveti Augustin, ja to često puta znam reći, ako idemo uskim putem, putem vjernosti, pa nam se dogodi da učinimo neki korak krivo desno, učinimo krivi korak, sagriješimo,
ali se uspravimo, vraćamo se na pravi put i sigurni smo da ćemo doći do cilja. Ali ako smo na krivom putu, što nam vrijeme više odmiče, to se više udaljava od Boga. Zanimljivo je da Papa kaže da je svaki kršćanski poziv supružnički i to upravo zbog onog služenja. Čak kaže da je i svećeništvo zaročnički poziv zato što je poziv u Kristu i crkvi služiti zajednici sa svom ljubavlju. Zapravo, Papa ističe tu dimenziju služenja, daje joj prvenstvo u tom odnosu. Tek onda kad na takav način ljubim da služim drugome, tek onda je to ona istinska ljubav na koju nas Bog poziva. Dobro ste vi rekli, tu se sad proteže ovo pitanje na sva druga područja. Na početku bih želio pomalo reći jednu malu poteškoću kod prevođenja. Mi to termin Papa govori o ljubavi, sponzorijalnoj ljubavi, za koje je doslovno prevedeno, ali ovdje se to može reći i supružničkom, odnosno zaručničkom, ali neovisno o tome, dobro da imamo na pameti da se to proteže na sva druga područja. Ako Krist kao zaručnik ljubi svoju crkvu, to se proteže na sva druga područja, na bračni život, obiteljski, redovnički, svaki dio gdje se moraju očito vidjeti elementi, odnosno karakteristike te takve sponsorijalne ljubavi, zaručničke ljubavi, koja je vjernost. Vjernost, kaže Papa, u tom kontekstu prije svega tiče se na, odnosi se na bračnu ljubav, ali na svaku drugu ljubav, na svećeničku ljubav, na moju, na mene kao redovnika. Ako ja nisam vjeran svojim idealima, svojoj karizmi, onda sam ja činim preljub na neki način u odnosu na drugu. Ako ne služim svojim idealima, svoje braći kao poglavar ili na neki način drugi, onda ja nisam na pravom putu. Ili još ovdje treba uključiti treći element kojega Papa spominje negdje u svom tekstu, a to je čini se milosrđe. Bez toga ne možemo mi živjeti, jedni drugima moramo imati milosrđe. Na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu moli se Oče naš, odnosno pjeva na latinskom jeziku. Mi ga možemo u sebi izmoliti na našem materinjem jeziku. Nakon toga Papa će uputiti svoj apostolski blagoslov. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nosis, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Domine vobiscum. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Sit nomen Domine benedictum. Gospodi, blagosloveno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, završio je ovaj služba opće audijencije na Trgu Svetoga Petra. Puno smo tema otvorili, zahvaljujući današnjoj papinoj katehezi. No, vratimo se onome što ste spomenuli i na početku emisije, a to je sutrašnja svetkovina svih svetih, pa onda nakon toga dušni dan. Još uvijek vjernici imaju poteškoća sa shvaćanjem što se čini i što se slavi, što se obilježava na prvi, na drugi. Pa evo, koristim priliku da to malo rastumačimo. Evo, dobro je da i u okviru ove emisije kažem možda riječ dvije o ovom velikom blagdanu koji se slavi u dva dana, a zapravo izriče dvije velike dimenzije. Prvi dan, to je svetkovina sviju sveti, crkva slavi sve one koji su u zajedništvu s Bogom, koji su postigli puninu svoga života, to su sveci, ne samo oni proglašeni, počevši od apostola, pa sve do naših dana, nego i oni mnogi drugi koji su sveti, a njihova imena su, njihova djela, njihova svetost su znana Bogu. Oni čine
općinstvo sveti s Bogom, s presvetim trojstvom i to mi ispovjedamo kad u vjerovanju ispovjedamo svoju vjeru u općinstvo sveti. Drugi je dan, dušni dan, u kojemu mi upućujemo Bogu svoje molitve za one koji još nisu na cilju. U jednom koncilijskom dokumentu kaže se otprilike ovako, parafraziram, neki od Kristovih učenika su već u nebu, u prostoru dalje. Drugi se čiste, otišli su s ovoga, više nisu ovdje na zemlji, iščekujući da se dogodi njihova proslava, a treći su još na putu, to smo svi mi živi, a svi mi na neki način smo dio jednog zajedništva, jedni su na cilju, drugi se čiste, treći su na putu. Evo, ni dan običaj u našem narodu da se molimo za te ljude. Mnogi ljudi plaćaju mise za svoje pokojne, plaćaju mise za duše u čistilištu. Premda se u novije vrijeme uvriježila takva praksa da ljudi posjećuju groblje i sve svete i to na neki način se povezuje jedno s drugim, ali dobro je razlikovat. Dakle, prvi dan je proslava svih svetih, a drugi dan one koji još nisu na cilju, pa evo, u tom smislu mi se molimo za njih, a i za same sebe koji smo na putu da jednog dana budemo svi dionici one nebeske slave u koju se nadamo svi ući. Evo, vjernici to izriču paljenjem svijeća na groblje, što je jedan lijep običaj, ne samo kod nas, nego i kod drugih naroda. Pa i čak u vrijeme kad je vjera bila zabranjena, mnogi drugi koji su bili ateisti, bezvjerci, agnostici, ne znam nijako i drugi, svi su odlazili na groblje, sjećajući se svojih pokojnika, htjeli su, palili su pokoju svijeću. Tako su na neki način vjerovali da njihovi mrtvi, bližnji roditelji, tako da žive u njihovim srcima, a mi vjernici znamo i vjerujemo da oni žive ne samo u sjećanju, u našim molitvama, nego da žive u Bogu. Evo, i zato mi ovaj dan na neki način ponovno uspostavljamo vezu s njima, moleći njih da nas zagovaraju, a ja sam uvjeren da ima jako velik broj sveti koji se mole za nas i mi... Tako se uspostavlja jedna komunikacija između nas, živih i mrtvih. Evo, te dvije dimenzije valjalo bi imati na pameti i prilikom ovogodišnje proslave blagdana svih svetih i dušnog dana. I podsjetiti, vjerujem da ne treba posebno podsjećati, ali za svaki slučaj da je svetkovina svih svetih jedna od zapovjedanih blagdana. Dakle, treba otići na misno slavlje. Tako je. Kod nas je to i državni blagdan. I to je za nas vjernika obavezna, kad su nedjelji, svi blagdani su, evo, dobro ste vi rekli, i ovim putem pozivamo sve vjernike da dođu na svetu misu. Najveća molitva, najizvrsnija molitva je upravo sveta misa, gdje u njoj ima sve. Svet je Leopold znao govoriti da u misi sve ne treba dodavati nikakve druge molitve, nego sudjelovati u njoj, i tako da Kristova žrtva koja... nekrvna žrtva koja se na neki način ponavlja, ponavlja se Kristova muka, smrt i uskrsnuća upravo u svetoj misi. I mi kad sudjelujemo, mi u tu žrtvu Kristova unosimo sebe, svoje molitve. Kad molimo za svoje pokojne, onda sam Krist moli za njih, tako da je veća šansa, gledano sa aspekta ljudskog, da ta njihova molitva bude uslišana. Evo, to je idealno da dođemo na misu i da onda pohodimo svoje na grobljima, da se pomolimo za njih, da upalimo svijeću, a običaj je ovdje kod nas u Zagrebu, a vjerujem u mnogim drugim mjestima, da se sveta misa služi i na grobljima. Evo, tako će biti kod nas u Dubravi, a mislim i na Mirogoju, na Mirošecu, gdje jedna sveta misa je ujutro u 11 sati, a druga je u 15 sati, popodne u 3 sata, gdje dođu svećenici svi iz dekanata i velik broj vjernika sudjeluju u toj svetoj misiji, onda sudjeluju i u molitvi odrješenja koju obično predvodi jedan od biskupa, delegata našeg nadbiskupa. Hvala lijepa, fra Jure, i na ovome i na gostovanju u emisiji Papa s nama. Hvala vam što ste me pozvali, a lijep pozdrav svim našim gledateljima Laudato televizije.
Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Vidimo se ponovno iduće srijede. Do tada neka vas prati Božji blagoslov i zagovor sviju svetih. Doviđenja.